tebe da u svoje osobno ime reagiranje cijelog policijskog sustava izrazi duboku sućut, prvenstveno obitelji, supruzi, djeci, roditeljima našeg preminulog Tomislava. Također, nadam se da će naš Andreo kolega uspjeti se, tako kažem, izvući ove teške zdravstvene situacije. Nažalost, danas, kada tradicionalno obilježavamo usmrta naše elitne antiterorističke jedinice Lučko, danas je, što je svima poznato, Lučko dala u Domovinskom ratu i svim zadaćama, danas imamo takvu situaciju da smo imali stradavanje naših kolega koji su žarko željeli biti pripadnici elitne postrojbe, posebno kolega Tomislav kojem je i otac bio pripadnik antiterorističke jedinice Lučko. Gubitak policijskog službenika je ogroman gubitak za policiju kao sustav i mi ćemo kao u svim slučajevima ministarstvo unutarnjih poslova poduzeti sve mjere i skrbi vezano za obitelj i posebno i sustav naše zaklade policijske solidarnosti će se poduzimati sve ono što je potrebno kako bi omogućili naći sva ova prava materijala i druga koja pripadaju već svi ostali polaznici, da tako kažem, te obuke, već u jutro provjerilo se da nema nekakvih dodatnih zdravstvenih poteškoća. Na koji način? Na način, dakle, da su obavljena, znači, i testiranja što se tiče i aktualne COVID situacije, tako da, apsolutno, tu nije, nema nijedan indicij da neko ne bi bio pripravan, znači da nastavi sa obukom. I kao što je zapovjednik rekao, radi se o našoj postrojbi koja apsolutno je i od Domovinskog rata i sada uvijek ispunjavala sve svoje zadaće na najvišoj razini, pa i pravi obavlja i ovih dana. Znate sami da imamo sigurnosni događaja, policijsku i angažiranje pripadnika antiterorističke jedinice.